Evo, došli smo ovdje danas na godišnjicu našeg prvog predsjednika, vrhovnog zapovjednika, pokloniti se i dati počast za sve ono što je dao za Hrvatsku domovinu. Svakako da je, ko i mi svi, ima svojih mana, ali trebamo reći da je on bio vrhovni zapovjednik, pod njegovim vodstvom se stvorila država. Mi kao branitelji to cijenimo i nećemo ga zaboraviti dok smo god živi, pa ja mislim i naši naraštaji. Svakako da imamo napade sa svih strana kad je u pitanju konkretno mi HOS-ovci, ali dajemo do znanja da se mi vežemo kako uz našu povijest, tako i uz Domovinski rat, gdje smo izvojevali sa našim prvim predsjednikom i vrhovnim zapovjednikom našu novu domovinu, odnosno Republiku Hrvatsku, koju svi sada uživaju, i ja mislim da će i ovi novi naraštaji uokviriti onako kako smo branitelji i oni svi koji su dali svoje živote za ovu zemlju, da će je uokviriti onako kako su oni željeli. Hrvati opraštaju. Uglavnom, Hrvati opraštaju na svemu onome što su nam učinili, nećemo zaboraviti svakako i gledat ćemo da uvijek upozoravamo na one negativnosti koje se dešavaju u hrvatskom narodu i u Hrvatskoj državi. Hvala vam.